prošlog tjedna u Grušku luku uplovio je jedan od najvećih kruzera na svijetu, Queen Elizabeth. Izgrađen 2010. godine, ovaj luksuzni kruzer, osim 90.000 tona, ima čak 10 katova te može primiti nešto više od 2000 putnika, a brodsku posadu čini oko 1000 ljudi. Osim svojom veličinom i luksuzom, pažnju Dubrovčana ovaj brod je privukao zbog činjenice da je zapovjednik ovog kruzera dubrovački kapetan Luko Vojvoda, kojeg smo prilikom uplovljavanja u rodni grad posjetili na brodu. A svakako, svaki dolazak u Dubrovnik među domaće u grad, to je jedan poseban osjećaj i teško je to i opisati nekome ko nije to nikad doživio, pogotovo ovo kad se plovite i onda tako s brodom dođete, to je sasvim nešto super. A to nekom možda misli da to s godinama bude lakše, ali to u biti je svake godine sve teže i teže i nikad to nije ni bilo lako od početka, ali nekako se s tim živi i to je takav posao, jednostavno se prihvati činjenica da jedan određeni dio vremena niste sa obitelji. Pa na ovom brodu ima još nekoliko Hrvata, na ovom brodu ima ukupno 43 nacionalnosti, tako da stvarno ovaj brod je pun raznih ljudi, raznih nacionalnosti, kultura i to je baš jedna dobra sredina za raditi s toliko različitih nacionalnosti, ali ima i naših. Mm-hmm. Pa hrvatski pomorci su prilično cijenjeni u pomorstvu, slušajte, ima i drugih nacionalnosti koji su jako poznati u pomorstvu, ali mi svakako držimo tu jedan standard i prepoznatljivi smo po kvaliteti. Pa ja sam zapovjednik već 2,5 godine i slušajte, to je uloga se zapovjednika dosta promijenila s godinama, pogotovo na brodovima za prijevoz putnika i to je uloga zapovjednika je sasvim jedna druga, ona nije samo u pogledu navigacije i sigurnosti broda, ona je također i u pogledu usluge koju pružamo našim gostima. Znači kapetan u biti gleda sve to i odgovoran je za sve te segmente poslovanja broda. Znači i navigacija i sigurnost, a i sama usluga prema putnici. Pa ja nisam imao, u mojoj široj obitelji ima, ja sam, ja mislim, 6. ili 7. čak kapetan, znači imam 2 dunda, jedan je pokojni, 2 dunda koji su zapovjednici, imam 2 rođaka, brat isto također zapovjednik, tako da nas ima baš dosta. A kako nam je Luko otkrio, u njegovoj obitelji pomorstvo je tradicija, tako da on nije jedini kapetan u svojoj obitelji. Pa ja mislim da je to imalo jednu veliku ulogu, pogotovo kad sam bio dijete i onda su dundovi dolazili s mora i onda sam ja to nekako doživljavao, taj njihov posao i onda sam ja to jednostavno odlučio da ću to raditi. Mislim da sam možda kad sam imao 8 godina rekao to je to i odtad nisam ni promijenio mišljenje. Evo već 25 godina od prvoga puta da sam pošao na brod i dalje je to jedan fantastičan posao i nešto što volim raditi. A slušajte, nije to lagan posao, to možda ljudi koji se ne bave s tim poslom misle da je to ono idemo putovat, zarađivat pare i jednostavno uživa, ali to je sasvim nešto drugo i vi ste spomenuli već da je to odvojeni život. Slušajte, onaj barem 6 mjeseci godišnje niste tu, pa sad to vam je početak, pa sve drugo. I tijekom svih godina taj posao nije nikad postao lagani, on je sad u biti sve teži i puno je tu posla, puno se radi, puno se vremena troši na to, a i ne možete vi nigdje poći odavde kad ste tu. Znači, nema vam tu završetka posla, vi možda možete prestati raditi, ali vi radite u biti non stop dok ste na brodu. A u današnje vrijeme sa tehnologijom jednostavno je bio u kontaktu s obitelji. Možete vi svaki dan na ovim brodovima bez problema kontaktirati s obitelji. Nije to isto kao kad ste doma, normalno, ali nađu se momenti kad vam to stvarno znači puno i imate vremena za odvojiti i za to čak. A ako želite se, naravno brod je veliki i puno ima ljudi, možete uvijek
možda s nekim se provoditi vrijeme u smislu druženja, pričanja i toga svega, ima i za to vremena, nije sve samo rad. Pa ovdje to zavisi je li brod po moru ili brod dolazi u luku. Naravno, ako brod dolazi u luku, dan počinje ujutro od samoga vremena kada kupimo pilota, znači to može biti u 2, u 3, u 4, ujutro u 5, kad god smo mi na rasporedu za ući u luku, i onda to se provodi cijeli dan, radite, odnosno imate normalno pauze za doručak, ručak i sve, ali radit ćete sigurno dok ne krenete iz luke, znači oko 5-6 popodne, tad ćete isploviti i onda iza toga završio sat, dva, tako da u prosjeku nekih 11 sati radite svaki dan. To je kaj brod u luci, kaj brod po moru, ujutro u 7 se počinje i onda to traje do 7 uveče, nekih isto tako, otprilike isti razni poslovi, znači administracija, druženje s putnicima, razni sastanci, tako, no sve što se radi u nekoj firmi, to se radi i ovdje. Queen Elizabeth putnicima pruža dosta luksuza na 10 katova, a kako nam je kapetan otkrio, za razliku od ostatka posade, on stigne uživati u luksuzu broda jer je jedna od njegovih obveza upravo druženje s putnicima i obilazak broda. Pa ja stignem zato što sam zapovjednik, pa ja imam i neka moja, jedan dio posla je u biti druženje sa putnicima i provođenje vremena s putnicima, tako da ja stignem uživat i u tim nekim lijepim stranama, dok recimo mnogo posade ovdje ne vidi ništa od ovog luksusa. Mm-hmm. Pa ja sam stvarno, to mogu se pohvaliti, da sam puno putovao po svijetu, mi radimo čak s brodovima i put oko svijeta, ja sam to napravio 7 puta. Zavisi gdje ste, svugdje ima nešto svoje, ili ste, ako ste možda tamo u Aziji, puno je prometa, trebate puno biti skoncentrirani na te ribarske brodove okolo vas i vidite s velikim brzinama, i onda je tu naravno fokus je na sigurnosti plovidbe. Kad ste po fjordovima, kad ste po to, onda naravno je kako putnicima pružiti taj doživljaj toga svega, pa znači tu ćete pripremati nešto i tako, pa sve do nekih drugih stvari, nekih teških luka za uplovljavanje i to, mislim, svaki dio svijeta, svaka luka ima nešto svoje, teško je to u kratkom roku opisati. A naravno, svakoga je strah, to bi bilo smiješno da reći, možda i nekako glupo reći da nije strah kapetana nekih stvari, ali kapetan nije sam i on radi sa timom ljudi i onda naravno svi zahtjevne stvari se rješavaju timskim radom, radije nego jednom odlukom zapovjednika. Ja nisam nikad brojao, ne znam, bio sam na svim kontinentima nekoliko puta, u svim zemljama, svim dijelovima svijeta, jedno što nisam radio Antarktiku i Sjeverni pol, a ovo drugo sam više manje sve sam obišao. Hobi imam, ali kad sam doma, a to je ribolov. To je na Lopudu, ja sam inače odrastao na Lopudu i ja i dalje tamo dolazim i ja uživam u vremenu koje provodim tamo i sa familijom, a i u ribolovu i drugim stvarima koje je taj otok zasigurno pruža. Nakon uživanja u luksuzu kruzera nazvanog po kraljici Elizabeti i razgovora s dubrovačkim kapetanom, ostaje nam još samo poželiti im sretan put i mirno more.
Razdoblje lijepog vremena i iznad prosječno visokih temperatura za ovo doba godine prekinuto je proteklog vikenda. Kiša i južina izazvali su brojne probleme u prometu. U centru 112 zaprimljeno je više dojava građana sa područja cijele županije koji su posljedica olujnog vjetra i kiše. Prošla je izuzetno mirno u odnosu na dan. Dakle, većina poziva jučer je bila tijekom dana, po noći nešto malo manje, ovo u stvari značajno manje nego po danu, ali ukupno je bilo dosta poziva baš vezano za ono što je bilo i očekivano. Odrone na cesti, prevrnuta stabla, stupove, grane i dosta oštećenja na električnim vodovima, odnosno požara na električnim stupovima. Zbog čega još uvijek mislim da pojedini dijelovi, ne znam da li je svugdje po županiji sanirano, ali se dosta brzo to rješavalo. Osim u cestovnom prometu, najviše problema bilo je i u pomorskom prometu. Tako su zbog olujnog juga prekinute brodska i trajektna linija za Elafite, Postira i Hanibal Lucić, te trajektna linija Prapratno Sobra. Prekinuta je i brodska linija Korčula Orebić, brzobrodska linija Ubli Sobra Luka Šipanska Dubrovnik, a zbog loših vremenskih uvjeta otkazana je i linija Dubrovnik Bari. Početkom mjeseca imali smo ekstremnu količinu oborine od 259 litara na metar četvorni, onda je nastupio jedan sušni period od 20 dana i sad imamo ciklonu koja se formirala u Đenovi, koji očekujemo tijekom noći i jutra, sutra i jutro, da bi glavnina pasala preko nas. Imamo olujno jugo, koje smo noćas smo imali udare u 10,5 od 31 metar u sekundi, najjači koji je bio u razu zabilježen, to je oko 110-115 km na sat. Prema riječima meteorologa, južina bi trebala popustiti do srijede, tako da već sutra u popodnevnim satima stiže novo naoblačenje, a već od četvrtka kišobrani će nam ponovno zatrebati.